Jeste li kada vidjeli MotoGP vozača kako laktom struže asfalt pri 300 na sat i pomislili, učinili, odveli bi vas ravno u ludnicu. Ovo nije samo video o motorima. Ovo je priča o tome kako je čovjek pobijedio fiziku, gravitaciju i strah. Dobrodošli u evoluciju stilova vožnje. Od prvih zemljanih staza i neravnog asfalta, gdje su vozači bili ukočeniji od kraljevske garde, do kutova nagiba koji prkose vozaču opasnih tevari. Kako smo prešli od vožnje sa stražnicom zalijepljenom, zašedalo do vješanja pola motora izvana, kao da želimo poljubiti tlo. Danas ćemo analizirati svako desetljeće, svaku tehniku i svakog ludog gnija koji je razbio kalup. I hej, reci mi odmah koje je za tebe najljepše doba motociklizma. Reci mi jednom riječju, vintage, dvotaktni ili modern, napiši dolje dok se pretplaćuješ, jer ovo je tek počelo. Jer ako ovo propustiš, neće znati zašto danas voze kao vanzemaljci. Vratimo se, 50. Govorimo o utrkama divova. Motori su težili više od malog automobila, gume su bile tanke kao guma za bicikl, a staza je bila u osnovi sporedna cesta sa sijenom u zavojima. Stil vožnje bio je jednostavan, ravan kao svijeća. Vozači su šedili duboko u šedalu, tijelo poravnato s rezervoarom. Motor se naginjao, ali vozač je ostajao uspravan, suprotstavljajući se centrifugalnoj sili, vlastitom težinom. Zašto? Jer ako padneš, a uvijek si padao, htio si odletjeti što dalje moguće od stroja od 200 kila s rezervoarom punim eksplozivnog goriva. Nije bilo struganja koljenom, nije bilo lakta, bilo je drži se i moli. Pogledajte Geoffa Duka, bio je prvi buntovnik. Shvatio je da, ako nanje tijelo prema unutrašnjosti zavoja, može zadržati motor uspravnijim i tako ići breže. Apsolutni skandal. Tisak je govorio da vozi kao majmun obješen o drvu. Danas bismo ga nazvali pionirom. Ali prava promjena nije došla s držanjem, već s asfaltom. Kad su staze postale glatke, vozači su počeli vjerovati. I jednog dna neki Mikel Wood odlučio je izbaciti nogu, kao da će skočiti s motora. To, jako koliko god ludo zvučalo, bio je to prvi nacrt modernog načina vožnje. Dolazimo do 70. Ukočeni stil je umro, ubio ga je Amerikanac s kaubojskim stavom, Kenny Roberts. Taj tip je došao u Europu i smijao se aeroplajanima, koji su i dalje vozili s ravnim lejima. Roberts je izumio ono što zovemo visenje guzicom. Stil sitan len, sjedenje i naginjanje. Postao je hang-off, visenje. Što to znači? Da vozač pomiče pola stražnice izvan šedala, gura koljeno prema unutrašnjosti zavoja i vuče ga po tlu. Ali čekaj, nije li vučenje koljena samo ukras? Ne, bio je to mjerni alat. Asfalt nema oči. Koljeno je govorilo vozaču. Ej, stari, već si milimetar od granice. Kenny Roberts nije samo pobijevao, promijenio i anatomiju vozača. Odjednom su svi htjeli titanijska koljena na svojim odijelima. I s ovom tehnikom stigle su prevelike bitke. Havant, Rainey, Lawson. Ti tipovi išli su do krajnjih granica s motorima koji su klizili, guzicom vani i unutarnjim dijelom koji je proklizavao. Ovdje se događa nešto zanimljivo. Motori su počeli imati više snage nego što je šasija mogla podnijeti. Taktni su bili neukrotive zvijeri. Ako bi previše dodao gas usred zavoja, motor bi te bacio na tlo. Tako je rojena još jedna tehnika, aktivno kontraupravljanje. Pritisneš desnu ručicu da gurneš motor unutra i kad koljeno dotakne tlo, dodaš gas da ga ispraviš. Bilo je kao krotiti mehaničkog bika, a evo i drugog. Ti koji si oduševljen ovim proklizavanjima, želim da dolje napišeš jednu riječ, kako opisuješ taj trenutak kad se motor iskrivi, a vozač ne padne. Jedna riječ, kontrola, kaos ili magija. Ostavi je u komentarima i pretplati se ako to još nisi učinio. Jer sada dolazi skok u ponor. 90. Era feve, kubičnih centimetara. Dvotaktni. Motor čiste eksplozije. Ovdje je stil vožnje postao nasilan. Više nije bilo dovoljeno biti nježan.
Trebalo je biti grub. Mick Dohan, Australac, tip kojem su skoro amputirali nogu i vratio se da osvoji FIVE uzastopnih naslova. Dohan je izumio stil s isturenom nogom. On je unutarnju nogu držao skoro do prednjeg kotača, viseći tijelo asimetrično, kao da radi čučanj pri to 100 na sat. Zašto? Da optereti prednji kraj i spriječi da motor gura u brzim zavojima. Ali velika promjena je došla s Talijanom koji se počeo pojavljivati, Valentino Rossi. Doktor nije izumio ništa novo tehnički, ali je sve spoja. Rossi je došao i rekao, ja ću staviti lakat tamo gdje vi stavljate koljeno. Počeo je izbacivati nogu unutra pri kočenju, kao da želi udariti suparnika, da uravnoteži proklizavanje motora. I znaš što se dogodilo? Ljudi su ga počeli oponašati. Odjednom, vozači nisu samo vukli koljeno, vukli su i čizmu. Dolazili su do vrh sa stražnicom u zraku, tijelo gotovo polegnuto na spremnik i glava gdje si prije imao retrovizor. Motor se razvijao, čvršće ovjesi. Gume koje su izgledale kao žvakače, gume i elektronika je počela stidljivo izvirivati, ali vozač je i dalje bio 90% jednadžbe. Pad na 500 tiči nije bio ops, poskliznuo sam se, nego idem u bolnicu na 3 mjeseca. To iskovalo je stil vožnje temeljen na kontroliranom strahu. Dolazimo do sadašnjosti. Ako pokažemo utrku iz 2024 Keniju Robertsu, mislio bi da je to znanstveno fantastični film. Sada vozači izgledaju kao gušteri prikovani za tlo. Brutalna promjena došla je s motorima od 800 kubika, zatim 1000 kubika, a pogotovo s radijalnim gumama i ovjesima s kontroliranim ventilima. Danas se MotoGP motor naginje do 68 stupnjeva. 68 stupnjeva. To je više od tornja u pisi. Fizika kaže da na 70 stupnjeva padaš. Oni žive na 16. Kako to rade? Sa stilom lakat na tlo. Marc Marquez ga je popularizirao, ali nije bio jedini. Casey Stoner je to već radio s tom neprirodnom glatkoćom. Moderni vozač se baca s motora kao da je akrobat. Storzo je paralelan s asfaltom. Glava je 20 cm od tla. Lakat djeluje kao druga guma. Ako prednji kotač izgubi prijanjanje, lakat te spašava od pada. To je treća točka oslonca. A evo i najlojege. Tijelo vozača ide na jednu stranu, a motor na drugu. Više se ne radi o naginjanju motora, već o tome da se ti nagnješ više nego on. Što se više naginješ, manje moraš naginjati motor i više gume dodiruje tlo. Više prijanjanja. Siberias, brijaze. Više prijeze. Analizirajmo dva velika moderna genija. Jorge Lorenzo, robotski stil, uvijek ista putanja. Atsu, uvijek isti nagib. Bio je vozač laser. Nije se pomaknuo ni milimetar više. Činilo se da nosi libelu u kačigi. Marc Marquez, kaos pretvoren u umjetnost. On nema stil, ima anti-stil. Drifta, križa, diže kotač usred zavoja, gura rame. Njegovo tijelo izgleda kao od gume. Ako se motor otvori, on se više baca. Ako se motor zatvori, on gura laktom. Tehnologija je vozaču dala nezamislive alate. Holeshot device koji spušta stražnji ovijest da se ne podigne kotač pri startu. Karbonske kočnice koje grizu na 400 stupnjeva i aerodinamika s krilcima koja stvaraju 50 kg aerodinamičkog opterećenja na prednjem kotaču. Ali stil je i dalje ljudski. Prešli smo od vozača kipa do vozača hobotnice. Od uspravnog moljenja do puzanja za pobjedu. A sada što slijedi? Motori već imaju sustave promjenjive visine koji spuštaju motor 40 mm pri kočenju. Uskoro ćemo imati aktivne ovjese koji se sami podešavaju. Neki inženjeri vjeruju da za 10 godina vozač više neće morati visjeti tijelo jer će umjetna inteligencija odlučiti o savršenom nagibu. Ali ja u to ne vjerujem jer stil vožnje nije samo fizika. To je osobnost, to je karakter. Pogledaj Pedra Acostu, Novaka koji već vuče rame kao Marquez, ali s drugim stilom. Pogledaj Fabija Quartarara,
koji je vozio Yamahu kao violinist, nježno i baršunasto. Svaki vozač ima svoj potpis i nikada neće izbrisati računalo. Napla evolucija stilova nije ravna linija. To je stablo puno lovaka koji su rekli, a što ako se nagnem još više? Vozača koji su slomili ključnu kost 20 puta da bi otkrili da se može ići još jedan stupanj nagnutije. I stigli smo do kraja. Ali prije nego što ugasiš, želim da mi pokloniš 3 sekunde. Dolje. Napiši riječ koja najbolje opisuje kako se osjećaš nakon gledanja ovog videa, inspiriran, oduševljen ili željom da šedneš na motor. Iako to još nisi učinio, pretplati se. Jer ovo nije zbogom. U sljedećem videu ćemo razotkriti najpoznatiji pad u povijesti i zašto to nije bila pogreška, nego genijalnost. Ja se opraštam, ti nastavi voziti. Vidimo se u sljedećem zavoju.